Marija Valtorta Evanđelje kako mi je bilo objavljeno Druga godina javnog djelovanja, svezak treći, dio drugi, 86. poglavlje Dolazak u Beter Apostolska je povorka doživjela promjenu u svojoj životinskoj pratnji. Nema više jarca, a mjesto njega tu je jedna ovca i dva janjića, u ovca debela i punog vimena, janjeći veseli kao dva derana. Sičušno stado s kojim su svi zadovoljni jer ima manje čarobnjački izgled nego veoma crni jarac. Rekao sam vam da će doći kozica da marcijama učini malešnim sretnim pastirom. Budući da nećete znanja o kozi, namjesto koze došle su eto ovce. I to bijele. Upravo kako ih je Petar zamišljao. Ma sigurno, činilo mi se da vučem Belzebula za sobom, kaže Petar. Doista otkako je bio s nama zbilo se grdnih događaja. On je bio Čarolija koja nas je progonila, potvrđuje Iškariot razdražen. Onda dobra Čarolija, jer što nam se zapravo zla dogodilo, kaže Ivan mirno. Svi mu se živo opiru kao da mu hoće spočitnuti njegovu sljepoću. Ama zar nisi vidio u modinu kad su im se rugali? A zar ti se čini ništa onaj pad moga brata? Mogao se upropastiti. Kako bismo ga bili mogli odnijeti odanle da je slomio noge ili kičmu? A zar ti se upadica jučerašnje noći učinila lijepom? Sve sam vidio o svemu razmislio i blagoslovio gospodina, jer nam se ništa zla nije dogodilo. Zlo je došlo k nama, a zatim je pobjeglo kao uvijek, a susret je sigurno poslužio za to da ostavi sjeme dobra i u modinu i kod vinogradara, koji su dotrčali sigurni da će naći barem jednog ranjenika i skajanjem što su bili bez ljubavi tako da su htjeli nadoknaditi, i kod razbojnika jučerašnje noći. Nisu učinili ništa zla, a mi, to jest Petar, dobio je ovčice u zamjenu za jarca, a kao dar što su bili spašeni i siromasi sada imaju mnogo novaca zbog kesa što su ih dali trgovci i zbog darova žena. A svi su, što ima veću vrijednost, ubrali riječ Isusovu. Ivan ima pravo, kaže revnitelj Iuda Tadej. Ovaj drugi i završi. Upravo se čini da se svaka stvar dogodi prema jasnoj spoznaji budućih stvari. Naći se upravo ondje u zakašnjenju zbog moga pada zajedno s onim ženama nakičenima dragim kamenjem, s onim pastirima ugojena stada, s onim trgovcima punima novca, sjajnim plijenom za razbojnike. Brate, reci mi istinu, Jesi li znao da će se to dogoditi? Upita tada i Isusa. Mnogo puta sam vam rekao da čitam u srcima i da mi nije nepoznato što se ima dogoditi kad otac drugčije ne odredi. Ali zašto onda nekada pogriješiš kao ono kad si išao prema neprijateljski raspoloženim farizejima ili u sasvim neprijateljski raspoložene gradove? Upita Juda i Škariot isus ga netremice gleda a potom kaže mirno i polagano nisu to pogreške to su potrebe moga poslanja bolesnici trebaju liječnika a neuki učitelja ovi i oni nekada odbijaju liječnika i učitelja ali oni ako su dobar liječnik i dobar učitelj i dalje idu k onima koji ih odbijaju, jer su dužni ići. Ja idem. Vi biste da nestane svakog otpora gdje se ja pojavim. Mogao bih to učiniti, ali ja ne prisiljavam nikoga. Uvjeravam. Prisilu treba upotrijebiti u veoma izvanrednim slučajevima. I samo kad duh prosvjetljen od Boga shvati da ona može pomoći uvjeriti da Bog jest i da je najjači ili pak u slučaju mnogostrukoga spasenja. Kao sinoć, što ne? Sinoć su oni razbojnici se pobojali, vidjevši nas vrlo budne da ih dočekamo, kaže Juda s očevidnim omalovažavanjem. Ne, uvjerile su ih riječi, kaže Toma. Jest, pogodio si, Baš su to nježne duše koje se uvjere sa dvije riječi, ma bile i Isusove. To znam od onoga puta kad smo bili napadnuti ja i cijela obitelj i mnogi iz Betsaide u klancu Adomina, odgovori Filip. Da, reci učitelju, još od jučer te to želim pitati. Ma napokon, jesu li tvoje riječi ili tvoja volja učinile da se ništa ne dogodi, upita Jakov Zebedev. Isus se smiješi i šuti. Odgovori Matej, ja mislim da je njegova volja svladala tvrdoću onih srdaca, gotovo je paralizirala kako bi mogao govoriti i spasiti. I ja kažem da je tako. Zato je on ostao ondje sam i gledao u šumu. Držao ih je podjarmljene sa svojim pogledom, sa svojim pouzdanjem u njih, sa svojim golorukim mirom. Nije imao ni štapa, kaže Andrija. U redu, ali sve to kažemo mi, to su naše misli. Ja želim doznati od učitelja, kaže Petar. Dođe do žive rasprave među njima koju Isus dopušta. Netko kaže da se Isus nije poslužio silom niti prema onim razbojnicima, budući da je izjavio da ne sili nikoga. I to kaže Bartolomej a juda podpomognut od tome, premda umjereno, kaže da ne može vjerovati da to može pogled jednog čovjeka. Matej pobija govoreći, to još više, mene obratio njegov pogled još prije nego njegove riječi. Da i ne se silovito suprotstavljaju jer su nepopustljivi svatko u svojoj tvrdnji. Ivan šuti kao Isus i smiješi se stojeći pognute glave da prikije svoj smiješak petar ponovno napada jer ga ni jedan razlog drugova ne može uvjeriti misli a onda kaže da je isusov pogled različit od pogleda običnog čovjeka i želi znati da li je tako stoga što je isus to jest mesija ili da li je stoga što je on svakako bog govori isus u istinu kažem vam da ne samo ja, nego tko god bude usklađen s Bogom, svetošću, čistoćom, vjerom bez pukotina, moći činiti to i još više. Pogled jednog dječaka, ako je njegov duh sjedinjen s duhom Božim, može srušiti ništavne hramove, ne posluživši se trešnjom kao Samson zapovjedati zvijerima i ljudima zvijerima da budu krotke, odbiti smrt, pobjediti bolesti duha, kao što riječ dječaka koji je usklađen s gospodinom i koji je oruđe gospodinovo može i izliječiti bolesti, oduzeti zmijama otrov, učiniti svako čudo jer Bog djeluje u njemu. Ha, razumio sam, kaže Petar i gleda, gleda, gleda Ivana. A potom završi jedno čitavo razlaganje u sebi, rekavši glasno. Eto, ti si učitelju mogao jer si Bog i jer si čovjek sjedinjen s Bogom. Tako se događa i s onim koji zna stići ili je već stigao dotle da bude sjedinjen s Bogom. Razumio sam, baš sam razumio. Ali zar se ne pitaš za ključ toga sjedinjenja, i za tajnu te moći. Ne stižu do njih svi ljudi koji ipak imaju ista svojstva potrebna za uspjeh. Točno, gdje je ključ te snage za sjedinjenje s Bogom i za savijanje stvari? Neka molitva, neke tajne riječi. Malo prije je Juda Šimunov okrivljivao jarca za sve događaje koji su nas sreli. Nema čarolija povezanih sa živinama, istjerajte sujevjerija koja su također idolopoklonstvo i koja mogu prouzročiti nesreće. I kao što nema formula za čaranje, tako nema ni tajnih riječi kojima bi se mogla činiti čudesa. Ima samo ljubav. Kao što sam sinoć kazao, ljubav umiruje nasilne i zasičuje pohlepne. Ljubav, Bog, s Bogom u sebi tako da ga potpuno posjedujete zaslugom savršene ljubavi, oku postane vatra koja sažiže svakog idola i obara njegove kipove, a riječ postane moć. I također oko postane oružje koje razoružava. Ne može se oprijeti Bogu ljubavi. Samo zloduh mu se opire jer je savršena mržnja a s njime mu se opiru i njegova djeca ostali slabići opsjednuti od neke strasti ali koji se nisu dovoljno prodali zloduhu ne mogu mu se oprijeti kakva god bila njihova vjera ili odsutnost svake vjere kakva god bila razina njihove duhovne niskosti potrese ih ljubav koja je veliki slavodobitnik Nastoji doći do toga i to brzo i činit ćeš ono što čine djeca Božja i nosioci Boga. Petar ne diže očiju s Ivana. Probuđena je ispitivačka pamet i revniteljeva, i Alfejevih sinova, i Jakovljeva i Andrina. Ma što se dakle dogodilo mom bratu gospodine, kaže Jakov Zebedejev. O njemu govoriš. On je dječak koji čini čudesa, je li tako? Što je učinio? okrenuo je jednu stranicu knjige života i čitao i spoznao nova otajstva ništa više pretekao vas je jer se ne zaustavlja da promatra svaku smetnju da odmjerava svaku teškoću da proračunava svaku korist nego više ne gleda zemlju gleda svjetlost i ide k njoj bez predaha ali pustite ga na miru duše koje troše više plamena ne smiju se uznemiravati u njihovu gorenju koje veseli i troši. Treba ih pustiti da gore. To je vrhovna radost i vrhovan napor. Bog im milostivo daje trenutke noći jer zna da žar uništava duše cvjetove ako su ustrajno izložene suncu. Bog daje tim dušama cvjetovima mističnu tišinu i rosu kao što i cvijeću na poljima. Pustite atletu ljubavi u počivanju kad ga Bog pušta u njemu. Oponašajte nadzorni krvališta koji svojim gojencima daju potreban odmor. Kad i vi stignete kamo je on već stigao i dalje, jer ćete dalje i vi ići, i on shvatit ćete potrebu obzira, tišine, polu sjene što je osjećaju duše koje je ljubav učinila svojim plijenom i svojim oruđem. Ne mislite u sebi, onda će mi biti drago da bude poznato, a Ivan je lud, jer duše bližnjih žele, kao i dječje duše, biti primamljene od onoga što je čudesno. Ne, kad stignete onamo, željet ćete tišinu i polu sjenu isto tako kao što ih sada želi Ivan. I kad ja više ne budem među vama, sjećajte se kad budete morali prosuditi neko obraćenje i neki stupanj svetosti, da uvijek morate kao mjerilo držati poniznost. Ako u nekome traje oholost, ne zavaravajte se da se obratio iako u nekome koga čak zovu svecem vlada oholost, budite sigurni da nije svet. Moći će se šarlatanski i licemjerno praviti svecem, hiniti čudesa, ali nije takav. Njegov izgled je licemjerstvo, njegova čudesa sotonska. Jeste li razumjeli? Da, učitelju. Svi šute vrlo zamišljeni. I premda su usta zatvorena, misli se jasno pogađaju po njihovim pogledima, po njihovim izrazima. Velika želja doznati titra poput etera oko njih izbijajući iz njih. Revnitelj se trsi da rastrese drugove kako bi dobio vremena da govori s njima po strance i sigurno da im ponovno savjetuje da šute. Imam utisak da revnitelj često ima tu službu u apostolskoj skupini. Osim što je on onaj koji tako dobro razumije učitelja, on je i miritelj, pomiritelj, savjetnik drugova. Sada kaže, već smo u Ivaninim posjedima, ono mjesto u onoj koljevci je beter, ona palača na onom vrhu njezin je rodni dvorac. Osjećate li ovaj miris u zraku? To su ružičnjaci koji počinju mirisati na jutarnjem suncu. Uvečer je tu obilje jakih mirisa. Ali sada ih je tako lijepo vidjeti u ovoj jutarnjoj svježini, još posute rosom kao s milijunima dijamanata bačenih po milijunima cvjetnih vjenčića koji se otvaraju. Kad sunce zađe, ubere se sve cvijeće koje se sasvim rastvorilo. Dođite, želim vam pokazati iz okruglastog vrška izgled ružičnjaka koji se s vrha prelijevaju poput vodopada po strminama druge strane brežuljaka poput vodopada cvijeća koji se zatim opet diže poput vala po drugim dvama brežuljcima amfiteatar jezero cvijeća divno put je strmi ali vrijedi prevaliti ga jer se čovjek na onom sljemenu nađe iznad čitavog toga raja i brzo ćemo stići i do dvorca. Ivana tu živi slobodna među svojim težacima koji su jedina straža nad tolikim bogatstvom. Ali oni tako vole svoju gospodaricu koja od ovih dolina pravi eden ljepote i mira da više vrijede nego sve Herodove straže. Eno. Gledaj učitelju, gledajte prijatelji. I pokazuje jednom rukom jedan polukrug brežuljaka pokrivenih ružama. Na sve strane oko vidi mnoštvo ruža ispod vrlo visokih stabala, koja imaju zadaću da štite od vjetrova, od previše žarkih sunčevih zraka i od pljusaka tuče sunce, a i zrak optječe ispod toga laganog krova koji zastire, ali ne guši. Težaci ga drže u obvezatnom redu i pod njim radosno žive najljepše ruže svijeta. Ima na tisuće grmova svakovrsnih ruža, patuljastih, niskih, visokih, veoma visokih grmova ruže smještenih u obliku čuperaka poput jastuka izvezenih cvijećem u podnožju stabala, na livadama obraslima vrlo zelenom travom ili kao živice uzduž staza uz potočiće u krugu oko korita za navodnjavanje, razasutih po tom perivoju koji obuhvaća čitave brežuljke ili obaviti oko debala stabala sa rastvalim frizurama prebačenim od debla do debla da prave vijence i grilande. Doista nešto kao da sanjaš. Ima ih svih veličina, svih nijansa i prepliču se nižući boju slonovače žutih ruža uz žarko krvavu boju drugih cvjetova, a po broju suvremeno vladaju prave ruže, boje dječjeg obraza koja se na rubovima prelijeva u bijelu boju preliveno ružičastom. Svi su zadivljeni tolikom ljepotom. Ali što radi sa svim ovim? Upita Filip. Uživa u tome, odgovori Toma. Ne, iz toga vadi i hlapljivo ulje, zapošljavajući na stotine slugu vrtlara i drugih koji rade na tjescima za dobivanje ulja. Rimljani su pohlepni za njim. To mi je govorio Jonata, pokazujući mi račune posljednje berbe. Ali evo Marije je Alfeve s dječakom. Vidjeli su nas i zovu ostale žene. Doista, eto Ivane i dviju Marija. Pred njima se spusti trčeći prema Isusu i Petru Marcijam ruku već spremnih na zagrljaj. Žene dođu berezo i naklone se duboko pred Isusom. Mir svima vama, gdje je moja majka? Među ružama učitelju, se lizom. O, dobro je ozdravila. Može se suočiti sa svijetom i ići za tobom. Hvala ti što si me upotrijebio za ovo. Hvala tebi, Ivana. Vidiš da je bilo korisno doći u judeju. Marcija me, evo darova za tebe. Ova lijepa lutka i ove lijepe ovčice, sviđaju li ti se? Dječak je bez daha od radosti. Pođe prema Isusu, a on se prignuo da mu dade lutku i ostao tako gledajući ga u lice. Dječak mu se baci oko vrata, ljubeći ga sa svim mogućim žarom. Tako ćeš postati krotak kao u ovčice i zatim postati dobar pastir za one koji budu vjerovali u Isusa, zrne? Marcijam kaže, da, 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 i s prekidanim dahom, očima sjajnima od radosti. Sada idi k Petru, jer ja idem k svoje majici. Vidim tamo okraja knjezinog vela koji promiče duž jedne živice od ruža. I potrči k Mariji i primije na okuki staze. Nakon prvog cijelova Marija objasni još zadihana. U traga je Liza, dotrčala sam da te poljubim. Jer nisam mogla ne poljubiti te sinko moj, a nisam te htjela poljubiti pred njom mnogo se izmijenila, ali srce i dalje zaboli pred tuđim radostima koje su njoj zauvijek uskraćene. Evo je dolazi. Eliza učini brzo posljednje korake i poklekne da poljubi Isusove haljine. To više nije ona tragična žena iz Becura, nego ozbiljna starica obilježena od boli i impozantna zbog traga što joj ga je ostavila na licu i pogledu. Blagoslovljen bio učitelju moj sada i uvijek, zato što si mi vratio ono što sam bila izgubila. Tebi sve više mir, Eliza. Drago mi je što te nalazim ovdje. Ustani. I meni je drago. Toliko ti toga imam reći i tražiti od tebe, gospodine. Imat ćemo sve vrijeme za to, jer ću se ovdje zadržati koji dan. Dođi da ti predstavim su učenike. O, već si dakle shvatio što sam ti željela reći. Da se želim ponovno roditi za nov život, tvoj. Opet sazdati obitelj, tvoju. Djecu, tvoju. Kao što si rekao govoreći o Noemi u mojoj kući u Becuru. Nova Noemi sam ja po tvojoj milosti, gospodine moj bio blagoslovljen poradi toga. Nisam više ni gorka ni neplodna, još ću biti majka. I ako Marija dopušta, malko i tvoja majka, a ne samo majka djece tvoga nauka. Da, bit ćeš. Marija neće biti ljubomorna zbog toga, a ja ću te ljubiti tako da ti neću dati povoda te požali što si došla. Sada idimo k ko onima koji ti žele reći da te ljube kao braća i uzme je Isus za ruku vodeći je knjezinoj novoj obitelji. Putovanje u očekivanju pedesetnice je svršeno.